Panel za Dan žena donio je niz različitih iskustava iz različitih odjela i od različitih kolegica koje su prisustvovale panelu, a za mene osobno Dan žena je podsjetnik koliko zapravo vrijedimo i koliko su žene involvirane u sve sfere, što privatnog, to poslovnog života, a istovremeno i dan koji nas podsjeća da svaka žena treba podršku i da je važno da smo jedna drugoj oslonac, a isto tako i da nas muški dio populacije cijeni i da nas uključuje u još više i više i daje nam prostora i prilika za napredak. Bilo mi je drago sudjelovati na panelu za Dan žena, slušati kolegice, slušati njihove priče o njihovim izazovima s kojima se susreću, ali i velikim uspjesima koje postižu unatoč tim izazovima. Nadam se da sam svojom pričom uspjela inspirirati neke kolegice da njeguju sve svoje ambicije u poslovnom i u privatnom životu.